U Sarajevu još traje sjednica predsjedništva SDP-a BiH. Jedna od glavnih tema je implementacija sporazuma SDP-a i HDZ-a, odnosno rješenja za provedbu presude u slučaju Sejdić i Finci. Sjednicu prati Elma Čaušević, trenutno na vezi. Elma, koje su najnovije informacije? Dobro večer, Ida. Sjednica je još u toku. Evo, prije pola sata sjednicu je napustio dopredsjednik SDP-a Željko Komšić. Prema njegovim riječima, najviše rasprave se vodilo zbog sporazuma između HDZ-a i SDP-a u vezi sa provedbom presude Sejdić i Finci. Evo izjave. Kad vam tri čovjeka kažu da ste lud, da budite ludi. Ja sam ovaj put izabrao da budem lud. I dalje. Dakle, kako god da završi rasprava na predsjedništvu SDP-a, ja se nadam i želim da ovo jednostavno ne bude rješenje za buduće ustavne promjene u Bosni i Hercegovini. Jer cijela jedna grupa ljudi, koji će biti sigurno sve više i više, ljudi koji se osjećaju prije svega Bosancima i Hercegovcima, bi po ovom papiru bila jednostavno van sistema, van ustava, odnosno bila bi uskraćena u svojim pravima.